Dobro večer svima. Lijepo je okupiti se ovdje nakon cijelog dana i lijepo je vidjeti što je iz večeri u večer ova dvorana jednako ispunjena. Možda nešto što je malo manje lijepo je večerašnja tema. Suze, sram, osuđivanje, nervoza, zatvorska kazna, kajanje, izjedanje i sram. Sve je to otprilike, sve su to otprilike bile asocijacije koje su meni danas moji prijatelji rekli na večerašnju temu, a to je krivnja. Ne znam jeste li mogli zaključiti da se o tome radi iz ovih asocijacija koje sam navela, ali sigurno sada prepoznajete sve te elemente u njima. Isto tako zanimljivo je kako ta riječ samu sebe objašnjava na način da početak, to jest korijen riječi, je ujedno i uzrok tog osjećaja. A kako to da jedan krivi korak nas dovede u stanje da osjećamo toliko emocija, večeras će nam iznijeti studentica psihologije Iva Jagić. Dobro večer svima. Evo kroz sljedećih par minuta nastavit ćemo odgovoriti na pitanje što je to zapravo krivnja, koje posljedice ima krivnja, u kojim situacijama se zapravo javlja sami osjećaj krivnje i što zapravo mi možemo napraviti po tom pitanju. Ali prije samog toga htjela bih da se zapravo svrnemo na jedan kognitivni koncept. To se radi, znači, o samookrivljavanju. Znači, to je kognitivni koncept koji zapravo predstavlja osjećaj odgovornosti, vlastite odgovornosti za određene negativne ishode. Pri čemu se sam taj kognitivni koncept prema istraživanjima zapravo povezuje sa povećanom razinom depresije, socijalne anksioznosti i nekakvim negativnim pristupom. Pri čemu, kada se gledaju ti rezultati, mora se uzeti u obzir da se samo okrivljavanje zapravo dijeli na dvije podvrste. Znači, imamo bihevioralno samookrivljavanje i imamo karakterološko samookrivljavanje. Bihevioralno samookrivljavanje, ono se temelji na ideji da osoba vlastita ponašanja, ona pripisuje uzrok kao uzrok tog negativnog ishoda, pri čemu se može osjetiti da se tu radi da osoba ima osjećaj neke veće kontrole. Znači, ponašanje je nešto što ona može promijeniti, kontrolirati, zbog toga će zapravo osoba pripisati, znači, ponašanju kao uzrok tog negativnog ishoda. Karakterološko, u toj situaciji osoba pripisuje vlastite osobine ličnosti kao uzrok tog negativnog ishoda, pri čemu ta osoba nema više osjećaj te neke kontrole, jer osobine ličnosti, to je puno teže da se mijenja. Pri čemu sama karakterološko samookrivljavanje, ono se povezuje sa sramom, dok bihevioralno samookrivljavanje sa krivnjom, na koje ćemo se danas i više usmjeriti i osloniti. Pa što je to sama krivnja? To je, znači, negativno emocionalno stanje, pri čemu imamo osjećaj da smo se mi trebali drugačije ponašati, misliti i osjećati u određenoj situaciji. Znači, nama se javljaju te misli, ja sam ipak trebao nešto drugačije napraviti. Pri čemu sama krivnja, ona može se javiti kod same osobe usred nekog konflikta vlastitih moralnih vrijednosti ili može biti nametnuta od drugih osoba na temelju njihovih nekih moralnih vrijednosti. Ali što zapravo povezuje se ovo objašnjenje same krivnje je to da sama osoba ima te misli, ja sam odgovorna za vlastite ili tuđe neuspjehe. Znači, prema teoriji kognitivne psihologije, same misli, one kontroliraju kako ćemo se mi osjećati i kako ćemo se mi naknadno ponašati. Pri tome, kada se radi o krivnji, dogodi se neki negativni ishod, nama će se javiti ta misao, ja sam odgovorna za tu negativni ishod usred nekog mog ponašanja, te će se javiti taj osjećaj krivnje ili ta emocija. Također se trebaju osloniti da neke osobe već imaju to neki kroničan osjećaj krivnje, pri čemu se njima javljaju te neke automatske i racionalne misli, da su one odgovorne za skoro sve loše što se događa. Znači, neovisno o tome da li je to njihov zaključak, da su one odgovorne za neki negativni ishod, da li ono ima smisla ili ne. Također, sami terapeuti, kada se radi o krivnji, oni se uvijek usmjeravaju na taj
misli. Znači to misli, te automatski misli, to su neke stvari koje se mogu promijeniti da bi se došlo do promjene do tog osjećaja krivnje. Također, vjerujem da smo se svi susreli sa osjećajem krivnje u nekoj situaciji. Ja znam da se ja jesam i vjerujem da su vam poznati da sama krivnja ima i neke posljedice, kao što su to fizičke. Vjerujem da ste onda mogli prepoznati, imate problema sa spavanjem, glava vas boli ili problemi sa u trbuhu osjećate nešto nije u redu. Također imate neke osjećaje tjeskobe, možda vam se čak primjeću da vam se samopouzdanje nešto malo i snizilo. Također imate potrebu da se svima ispričate, da ispravite vašu pogrešku, da udovoljite tuđim potrebama, ali s vremenom one može imati dovesti do određene socijalne izolacije, jer se zadržavamo u tom nekom balonu gdje mi samo sebe krivimo zbog nekih svojih postupaka, te zapravo se ono snižava naše samopouzdanje i izoliramo se s vremenom i od našeg društva. I sada se zapravo javlja pitanje u kojim točno situacijama i koji zapravo postoje oblici tih osjećaja krivnje. Pa evo za početak imamo osjećaj krivnje za nešto što smo skrivili. Znači mi smo stvarno nešto smo napravili i došli do tog negativnog ishoda. Te su u toj situaciji ako smo iskrivili nekako je logično da imamo osjećaj krivnje, da se osjećamo loše zbog nečega što smo stvarno skrivili. To može biti da smo nanijeli emocionalnu ili fizičku bol nekoj svojoj bliskoj osobi. Također to može biti da smo sami sebe nekako prevarili na način da smo prekršili neke vlastite moralne vrijednosti. I što napraviti u toj situaciji? Znači, važno je preuzeti odgovornost, ne dopustiti da taj osjećaj krivnje upravlja našim životom. Znači, potrebno ako smo nekoga povrijedili, ispričati se toj osobi, te zapravo nastojati da se ta pogreška ne ponovi, da ne napravimo istu pogrešku. Sljedeći oblik je da se osjećaj krivnje javlja za nešto što nismo napravili, ali smo željeli napraviti. Znači, tu se odnosi da smo mi nešto pomislili, ali nismo to napravili. Primjerice, muž je želio razmišljati o tome da bi možda prevario suprugu. On to nije napravio, ali on to mislio i u tom situaciji, iako to nije napravio, on je na neki način i prekršio neke svoje moralne vrijednosti u mislima, te će se javiti te osjećaj krivnje, zbog čega može ta krivnja biti jednako jaka kao da je on to napravio. Što potrebno u toj situaciji napraviti? Znači, prihvatiti, ok, ja sam imao te misli, ali zapravo na svjesnoj razini nastojati smanjiti da se te misli ponovno ne jave i umanjiti znači, vrijednost i intenzitet tih misli. Sljedeće je da osjećaj krivnje za nešto što mislimo da smo napravili. Tu se radi više o nekim iracionalnim mislima koje se javljaju automatski za nešto što mi nismo napravili, ali zapravo mi mislimo da to smo napravili na način da svjedočili smo nekoj nesreći i mi na početku znamo mi to nismo nikako krivi za tu nesreću, ali bili smo svjedok i nama se s vremenom nekada mogu javiti neke lažne misli, lažna sjećanja da mi zapravo jesmo prouzročili tu nesreću i zbog toga se javlja osjećaj krivnje. U tim situacijama također je važno ispitati realnost cijele situacije. Također još jedan je primjer da možda smo se posvađali sa prijateljem i željeli smo mu nekako nauditi. Imali smo neke misli kako bi toj osobi bilo loše u životu. I nismo ništa napravili po tom pitanju, ali imamo samo te misli. I nekim slučajem dogodi se nešto loše tim našem prijatelju. U toj situaciji neke osobe mogu misliti da su onim svojim vlastitim mislima prouzročile tu negativnu nesreću vlastitom prijatelju. Znači, također u toj situaciji važno je ispitati realnost te situacije. Što sam ja zapravo napravio, što sam prouzročio, a što sam samo pomislio. Također je da osjećaj krivnje se može javiti jer nismo dovoljno pomogli nekome. Primjerice, imamo prijatelja koji je bolestan i želimo mu stvarno pomoći ali i pomažemo mu, ali usred nekih obaveza koje imamo van, imamo druge obaveze također, nismo u mogućnosti mu se 100% posvetiti. I u tom slučaju se može javiti ta osjećaj krivnje jer nismo dovoljno napravili. I zapravo što je potrebno u toj situaciji napraviti?
Potrebno je zapravo razdvojiti taj osjećaj želje da želim nekome pomoći i taj osjećaj krivnje. Znači, ukoliko mi počnemo pomagati nekome samo iz osjećaja krivnje, to će smanjiti sami efekt pomaganja jer to će nas iscrpiti i više neće biti toliko efikasno. I kao zadnji oblik kada se javlja osjećaj krivnje je osjećaj krivnje jer smo uspješniji od drugih. To može biti primjer, učenik ode u veliki grad studirati i u obitelji će biti prvi koji ima diplomu. U toj situaciji, znači to je nešto lijepo, ali njemu se može javiti ta misao da zašto moji roditelji nisu imali tu priliku. To nije pravedno da samo ja imam priliku da završim fakultet. I zbog tog osjećaja krivnje također on može čak nekako zabušavati na fakultetu, imati loši uspjeh zbog tog osjećaja krivnje. I što je važno napraviti u toj situaciji? Znači važno je da se osoba sjeti ko su zapravo te osobe koje njemu zapravo žele dobro, da on ima obitelj koja mu je potpora doma, te također da njegov neuspjeh, da on zapravo ne uspije i da zapravo sam nekako ne želi uspjeti zato jer njegove roditelji nisu uspjeli, da taj njegov neuspjeh ne bi značio uspjeh za njegovu obitelj. I evo, ovo su ukratko bili samo o krivnji i oblicima krivnje. Vjerujem da smo se svi mogli prepoznati u nekim od oblicima krivnje kada se ona javlja. Ja vjerujem da, ja znam da ja jesam, ali također i znam da je teško mijenjati te misli, ali sama činjenica da smo svi zajedno u tome, vjerujem da će vam to ipak ta ideja malo pomoći i želja mi je stvarno da ne dopustimo da sama krivnja upravlja našim životom. I ako imate još neki pitanja, uvijek sam slobodna na kraju i evo to je sve od mene u psiholoških minuta. A ženski sastav koji je obogatio i naš jučerašnji program nastupit će ponovno večera sa pjesmom Izdrži mrak jer svanut će jutro. Yeah.
Ne znam jeste li znali, a zatvorenici u kaznionice Lepoglava već dugi niz godina imaju svoj bend i s njime nastupaju i pod raznim drugim zatvorima, a naziv njihovog benda je Nisam kriv. To nije najava za glazbenu točku, već smo imali, ovaj bend neće nastupiti ovdje večeras, već slijedi glavna misao pastora Darija Kovačevića upravo na temu krivnje. Sve vas lijepo pozdravljam, dragi moji prijatelji. Sad sam već upoznao sa vama i vi sa mnom kroz ovih nekoliko večeri. Brzo prolaze dani, a meni je zadovoljstvo da vas mogu vidjeti svaku večer. I evo, ja imam osjećaj krivnje od jučer, jer jučer sam malo produžio. Pa me malo kopka ta savjest, sad me, evo ja vam moram priznati, ono me muči, jer mi vi opraštate. E, super, sad mi odmah lakše. Evo, kratki je to bio uvod za današnju temu. Odmah pravo pokajanje je kad preokrenemo ponašanje, tako da večeras nećemo prekradašiti. I evo, večeras ćemo govoriti o ovoj jako važnoj temi. A svi znate po našem dobrom običaju šta smo radili svakih večeri do sada i večeras ćemo se pomoliti za početak, pa evo, krenimo sa molitvom. Dragi naš nebeski Oče, mi želimo da nam ti i večeras progovoriš kroz svoju riječ, da nam pomogneš, jer mnogi od nas nose probleme u svom životu, ne znaju kako da se riješe osjećaj krivice i ti nas, Gospode, osvjedoči u tom problemu, a isto tako nam daje lijek, daje nam rješenje i neka Duh Sveti svakom od nas već je razgovori. To te molim u Kristovo ime. Amen. Dakle, kao što vidite, mi smo već na četvrtoj temi u ovom nizu, brzo vrijeme ide, kao što sam rekao, i krećemo danas sa ovom važnom temom. Dakle, Đorđe je bio čovjek već srednjih godina i imao je dvoje djece i ženu. I super mu je išlo u životu i imao je odličan posao. Međutim, njega je konstantno nešto mučilo. On je konstantno u svom životu imao jedan osjećaj krivnje da ne zaslužuje sve to skupa. On se patio s tim i svako veselje koje je imao, kada je neka sjena došla na njega i uvijek kad je trebao uživati u tom sunčanom danu, uvijek je imao osjećaj da nešto lebdi tu i ne da mu mira. I on tako već prolaze godine i on se muči s tim i on ne zna što da radi. I onda je pričao sa svojim najboljim prijateljem i zapravo je došao do točke kad se on sjetio jednog događaja u svom životu što mu se desilo prije. A šta mu se desilo? Dok je imao 19 godina, 20 godina prije unazad, on je išao na jednu večer gdje se on zabavljao sa svojim prijateljem, pokupio jednu djevojku i oni su se odveselili te večeri. I za mjesec dana djevojka ga zove i kaže: čuj, ja sam trudna. A pošto imao 19 godina, on je bio emotivno nezreo za život, nespreman za život, on je rekao: ma na šta, pobaci. I svaki put kad ga je ona zvala, on se nije htio niti javiti. Nije se htio niti javiti. I prošlo je 20 godina i on shvaća da ga to izuzetno muči. I zbog tog osjećaja svih tih godina, to ga prati cijelog života, on jednostavno nije imao sreće. Dok nije napravio određene korake u svom životu o kojima ćemo mi danas govoriti. A ti koraci su vrlo jednostavni, a zapravo i teški. A Biblija nama kaže sljedeće. I ovo je činjenično stanje. Jer nama Biblija kaže sljedeće. Nema mira grešnicima, govori Bog moj. Nema mira. Čovjek koji je u stanju krivnje, on nema mira. A zašto on nema mira? Zašto čovjek nema mir u svom životu? Evo ga zašto. Ovo je sad priča o jednom Indijancu koji je išao u dućan. I to se zna, i meni se neka to zna desiti. I isto reagiram. Jer sam naučio ono što je Indijanac naučio. Naime, Indijanac otišao u dućan i tamo oni, znate da treba jedan dan zapravo da dođe do dućana. Nekad je tako i gužva kod nas u Zagrebu, pa izgubite cijeli dan za dućan. On je otišao u dućan, pokupio stvari i kad je išao, on je primijetio onaj srebrni novac da je unutra i da to njemu ne pripada.
I sljedećeg dana on je ponovo išao tamo da to vrati. I on dolazi unutra i kaže, dobar dan, evo, ja sam došao vratiti novac. Ovo se njemu smije, pa ti nisi normalno, pogotovo, mislim, Indijanac. Vraća novac. I on se njemu smije, a njemu Indijanac kaže sljedeće. Pa, znate šta, mislim, ja sam se mučio. Meni jedan glas rekao, nemoj uzeti, to ti ne pripada. A ovaj drugi kaže, ma uzmi to, niko neće skužiti, niko neće shvatiti i primijetiti, pusti to, uzmi. Ovaj kaže, ne, to tebi ne pripada, možda je to nekome potrebno. Ma šta te briga za druge, svi bi drugi uzeli. I kaže on, onda sam otišao spavati, ali kaže, ova dvojica su se tako svađali da nisam imao mira. I sad vraćam taj novac da imam mir. E, to je ono što se dešava u glavi. Jer šta je Indijanac naučio? Odnosno, šta je Indijanac imao? Indijanac je imao jednu savjest istančanu. Savjesta. Što je to savjest? E, savjest je zapravo taj glas. Savjest je taj glas koji kaže, ej, čovječe, savjest kaže što je dobro, što je zlo. I zapravo za kršćane, svi znaju kršćani da preko savjesti, a savjest je onaj duhovni segment čovjekovog bića o kojem smo prvo večeri govorili. Mi se sastojimo od više segmenata. Upravo savjest je jedan od najglavnijih čimbenika čovjekovog bića, protkanog, znači mi smo protkani duhovne osobe i savjest je glavni instrument preko kojeg Bog govori nama. I ljudi koji ne vjeruju u Boga znaju da postoji savjest. Jer savjest ima nekoliko funkcija koje su jako bitne. I kaže, savjest prvo omogućuje čovjeku da shvati što je dobro, što je zlo. Savjest će uputiti čovjeka kao GPS, ko da imamo GPS ugrađen u glavu koji nam kaže skreni lijevo, skreni desno. I savjest nas uvijek upućuje. I onda nam kaže, zapravo uvijek nas upućuje ne samo na to, nego na ono što je dobro. I u konačnici, savjest kaže uvijek kada smo nešto krivo napravili. I onda nas savjest upozorava, e čoveče, to ne valja što si napravio. Danas svi imaju moderne te tehnologije po autima i to je sad sasvim normalna stvar. Ja kad se ne zavežem ovaj pojas, šta se dešava? Odmah pišti, odmah čujem neugodan zvuk, to su namjerno tako napravili, iritantan zvuk, da se morate zavezati. I morate pričekati jedno dobri dvije minute da se to ugasi. Ali upravo je savjest ta koja glasno govori i krivnja je zapravo taj glas savjesti koji nam ne da mira. I kaže, krivnja je neugodna unutarnja svjesnost da smo prekršili Božji moralni zakon. To je produkt uvjeravanja koje čini Sveti Duh. A Biblija kaže isto tako, govori direktno baš o savjesti, kaže savjest njihova svjedoči im i misli koje se među sobom tuže i brane. U nama postoji savjest koja nas tuži ili čak brani, ali kada smo krivi, dobit ćemo osjećaj nelagode. Jako smo dobro čuli u predavanju, izuzetno kvalitetno je to naša studentica iznijela. Jer krivnja je užasna stvar. A Biblija nam upravo govori i potvrđuje šta psihologija govori. Vidite, Biblija je toliko dobra da unutra imamo sve savjete za sve. Tako da, evo, krivnja kaže David koji je imao problema sa krivnjom, pošto je ubio čovjeka i to je bio zločin i ukrao mu je ženu. Kaže on, jer krivnja moja izađe vrh glave moje kao teško breme pritiska me ili pritiskuje me moje krivice i kaže, gniju i trunu rane moje od bezumlja moga, od gluposti koju sam napravio, ja sam napravio ranu sam sebi i ta rana nikako da zacijeli, nego me peče. I moje tijelo i moj um pati. Jer ja znam zločin svoj, kaže, krivnja moja vazda je preda mnom. Stalno mi je ta krivnja pred očima. Zašto mu je stalno? Zato što savjest ga stalno vraća. E, čovječe, kao onaj pojas, e, kriv si. A zašto to savjest radi? Savjest nas jednostavno vraća na ono što je dobro i pošteno i pravedno. I kaže, on klonuše kosti moje, ja se patim.
Kaže, jecao sam cijeli dan, danju i noć u rukama tvoja tištala snaga bi mi se trošila kao za ljetni žega. Kako on opisuje krivnju. I mnogi ljudi doživljavaju ovakve stvari. I Zahej, kad smo kod Zaheja, danas nećemo čitati. Čitali smo 3 puta, do sad smo zapamtili događaj. Zahej ima problema, zašto? Se sjećate možda, šta je on to radio? Pa on je bio lopov. On je uzimao od ljudi, a onaj Indijanac, samo zbog jednog dana je bio nemiran. A zamislite, Zahej svaki dan. Ko zna koliko je on to vremena radio? Vjerojatno mu je i savjest oguglala, jer sad ćemo doći do toga. Međutim, on je čuo vijest Ivana Krstitelja. Čak neki komentatori kažu da je bio čak tamo i on nazočan kad je Ivan Krstitelj govorio i rekao: a vi carinici nemojte uzimati, a vi vojnici nemojte tjerati isto tako, a vi carinici nemojte uzimati više nego što vam je određeno. To je bilo znano u narodu šta su radili. Njega je to već počelo kopkati, tada već. Tad se već probudio glas savjesti koji je kazao: to ne valja što radiš. I onda kad je došao u susret sa Isusom, a Isus je tek onda još probudio osjećaj krivnje. I Zahej je isto tako morao naći spokoj svojoj duši. Jer je bio nemiran. Bio je nemiran. I sada postavlja se pitanje: kako se mi možemo riješiti krivnje? Kako da se mi, koji su to koraci da mi riješimo krivicu u našem životu? Jer iskreno da vam kažem, da li ste vi nekad razmišljali kad vas je pekla savjest, da odete kod doktore i kažete: doktore, peče me savjest, imaš neke tablete? Nema tog doktora. Ili kod psihijatra: znate šta, imam osjećaj krivnje. Pa dobro, ajde, misli da nisi kriv. Nema osobe na ovom svijetu koji može riješiti našu krivnju. Nema. Postoji samo jedno rješenje. Postoji samo netko ko nam može pomoći u rješavanju krivnje. I zato mi je zadovoljstvo što ćemo večeras pogledati upravo stvari koje čovjek mora napraviti i kako da se riješi tog nelagodnog osjećaja. Kaže ovako, prvi korak kojeg moramo učiniti, prvi korak, imamo 4 koraka danas i vjerujem da ćemo završiti svaki korak 7,5 minuta, tamo antih još 40 minuta. Prvi korak je naša odluka. Što ću ja učiniti sa glasom kojeg čujem? Da li ću poslušati ono što on meni govori ili ću ga odbaciti? To je moja odluka. To je moja odluka. Dakle, jedna odlična spisateljica, i odmah da vam pokažem knjižicu, vidite, to je džepno izdanje. Ja sam ovih dana ponovo počeo tu čitati knjigu, ali iz ove perspektive, o sreći. Pa ja ne mogu vjerovati, ona non stop govori o sreći. Ja bih vam preporučio džepno izdanje, možete u tramvaju, u autobusu, gdje god jeste, malo bacite pogled. Predivna knjižica, ko da je pisan udžbenik kako čovjek, što treba čovjek napraviti da bude sretan. I evo ga, par citata iz te knjižice. Kaže: mnogi umiruju probuđenu savjest. Mišlju da se mogu vratiti sa zlog puta kad gotovo zažele. Da se mogu igrati s pozivom milosti, a ipak ostati trajno osjetljivi prema njihovom utjecaju. Kaže, mnogi umiruju probuđenu savjest. Mnogi zaista umiruju. Kako umiruju? Kažu, prvo kažu, čuj, pa to i drugi ljudi rade, zašto to ne bi ja napravio? Nije to ništa tako strašno, pa i oni bi tako reagirali da su u mojoj situaciji. Pokušavaju naći neka racionalna rješenja za stvari koje su napravili da bi umirili sada savjest. I onda kažu isto tako, poslije ću to sve ispraviti, a sada neću. Ja ću poslije ispraviti sve te stvari koje sad radim i koje činim, a znam da nisu dobre. Međutim, to je obmana. Jer kaže, vezano za našu savjest, svaki prijestup, svako zanemarivanje ili odbacivanje Kristove milosti ostavlja svoje posljedice na nama. Ono otvrdnjava srce, oslabljuje volju, tupljuje um i čini manje sposobnima da poslušamo nježne pozive Svetog Duha. To znači da nama savjest kad kaže uradi ovo i mi to ne uradimo,
Tipičan primjer je, točno ja mogu već prepoznati ljude na cesti kojima već savjest polako odlazi. Znate kako? Kad vidim da neko baci onako smeće iz auta bez imalo grižnje savjesti, ja onda znam ako na takvim običnim situacijama i sitnicama on nema osjećaja da radi nešto krivo, kako je tek sa nekim težim moralnim odlukama koje mora donijeti? Otupio je polako, zato što nije slušao glas. A onaj Indijanac je, vidite, imao, i Biblija nam kaže, ima mnogo ljudi koji ne idu uopće u crkvu i kaže, baš tamo Rimljanima, on je dao svoj zakon u njihovo srce upravo preko savjesti. Jer savjest kaže što treba napraviti. I onda mi zapravo što više slušamo glas te savjesti, bit ćemo sretniji. I zato psalmista kaže, i to je zapravo to je prvi korak koji mi trebamo napraviti. On je spreman, kaže, Bože, pronikni me svega i upoznaj čak i misli moje i moje putove i povedi me putem pravim. Ti me povedi putem pravim. Ja znam da griješim, ja znam da krivo izabirem, ali ja sam spreman da ti mene prožmeš, da mi pokažeš i da mi ukažeš ono što ne valja u ovom životu. I to je prva stavka u našem životu. Ako se želimo oglušiti, mi se možemo oglušiti, ali ipak će ostati onaj osjećaj nemira, bez pokoja, jer jednostavno čovjek koji nema Boga i koji krši zakon i koji krši moralna načela koje znamo, on ne može naći spokoja. I dakle, prva stvar je odluka da ćemo poslušati savjest koja će nas uputiti na ono što je pošteno. A idemo mi sada na drugi korak. Drugi korak je priznanje. Drugi korak je priznanje. Ovo je car Friedrich, veliki pruski kralj, koji je jednog dana otišao u berlinski zatvor. I tamo u zatvoru je ušao u jednu ćeliju gdje je bilo puno. I kako je on odmah ušao unutra, oni su znali ko je on. I oni odmah njega počeli saljetati. Kralju, pomagaj, pa mi smo nevini. Mi, evo, krivo su nas stavili unutra, pa daj, ti si, oslobodi nas. Mislim, on je pošteno što se dešava u našem životu. I svi njega tamo počeli oblijetati, a jedini čovjek, jedan tamo sjedi u kutu i mirno sjedi i šuti. A kaže car njemu, a ti? Kaže, pa, ja sam tu. A zašto si tu? Pa, vaše veličanstvo, ja sam učinio oružanu pljačku. Pa jesi ti kriv zbog toga? Kaže, vaše veličanstvo, ja apsolutno zaslužujem ovdje biti i ja sam svjestan toga, tako da pravda je zadovoljena. Kad je to car čuo, kaže on stražaru, ovoga ćete pustiti van. Jer ne želim da ovaj zločinac i pokvareni čovjek pokvari ove nevine ljude koji se nalaze u ovoj ćeliji. Jedna zgodna, simpatična priča koja ima poruku da će nas priznanje osloboditi. Priznanje će nas osloboditi. I zato nam Biblija kaže sljedeće. Tko krije svoje grijehe, tko skriva svoje grijehe, nema sreće. Ko skriva svoje grijehe, nema sreće. Zatim, kaže David, tada priznadoh tebi grijeh svoj i krivnju zlodjela svojih ne zatajih. Rekoh, priznaću Gospodu nepravdu svoju. David kaže, ja ću priznati, pa ja ću prihvatiti odgovornost za ono što sam napravio, jer ja sam to napravio. A mi u suštini, ako se sjećate, moramo se uvijek vraćati na naše početke, Adam i Eva, kako oni reagiraju kada su optuženi, odnosno kada je došla krivica. A oni kažu, nisam ja, žena je, nisam ja, zmija je, nije zmija, ti si Bože kriv. Nitko ne želi preuzeti odgovornost, nitko ne želi prihvatiti krivnju, jer to znači da ima i odgovornost. I kaže Zahej, Zahej isto je dao svoje priznanje, ako sam koga prevario, to jeste rekao, ja sam prevario mnoge i zato ću im vratiti četverostruko. Ja sam mnoge prevario, on je priznao. I zanimljivo što u Bibliji carinici nemaju problema priznati da su grešnici. I dođe jedan tamo farizej, još ima usporedbu Isus priča u crkvi i kaže,
Hvala ti Bože što sam dobar, što sam pravedan, što nisam kao i tamo, vidi ga, onaj jadnik carinik. On je tek uhljeb i uljez društva. A carinik tamo koji se moli, kaže, Bože, smiluj se meni, grešniku. On je priznao svoje stanje, on je priznao svoj status i ono što je napravio. I ono što bih volio da mi napravimo, ovo je jedna vježba, odnosno korak koji pomaže i koja se primjenjuje u psihologiji čak, kaže nama ova vježba sljedeća. Kad dođete danas doma, neki to mogu, obično to rade ljudi u glavi, međutim, ovo je jako dobra vježba. Dođite doma, uzmite papir i napišite na njemu, Bože, ja ti priznajem. To može biti mali papirić, a možda će nekima trebati list, možda će nekima trebati A3, a nekima će možda trebati bilježnica. Uzmite list papira. Uzmite list papira i napišite natuknice. Bože, to je jedan hrabar čin, zato to kažem da napravite doma. U samoći, di imate mir, di suočite se sami sa sobom i recite, Bože, evo šta me muči. Evo kakav sam, evo šta sam radio, evo šta sam propustio napraviti, evo šta me muči iz moje prošlosti. Sve to fino stavite na papir i dolje se slobodno možete potpisati. Jer to je ono što nas muči. Dakle, stavimo sve na papir. Papir sve trpi, kažu ljudi. Stavimo na papir. To je prvi korak. I to će biti naše priznanje Bogu. Ja i Bog. Ja i Bog. Ja ću priznati Bogu svoje stanje i ono što me muči. Sljedeći korak kojeg trebamo napraviti jeste, kad uzmemo taj papir, dođimo pred Boga i recimo, Bože, ja tebi želim priznati svoj grijeh. Ja tražim tebe oprost. Ja čeznam da ti meni oprostiš. Zato što nam Biblija kaže, ako priznamo svoje grijehe, ako priznamo svoje grijehe, vjeran je on i pravedan da nam oprosti. Da nam oprosti grijehe i očisti nas od svake nepravednosti. Mi kad dođemo pred Boga u samoći, mi moramo biti svjesni da nas on čuje, vidi, gleda i da prihvaća ovaj naš papir kao što prihvaća nas. Jer, kaže Hebrejima, ovo je tako dobar poticaj za svakog od nas. Ja sam uživao dok sam ovo pripremao i sad ćete vidjeti zašto sam uživao. Zato što nama Hebrejima, ja bih to volio iz svoje Biblije pročitati, iako vi imate gore, Hebrejima 4. glava, čitat ćemo sada 3 stiha u nizu, koji će nam reći zašto mi da dođemo pred Boga. Dakle, mi, odnosno ja i Bog, kao što je bio sistem Zahej i Isus, mi želimo pristupiti direktno ka Isusu. I kaže Hebrejima 4. glava, 14. stih. Budući dakle da imamo uzvišena velikog svećenika, Isusa, Sina Božjega, koji je prošao kroz nebesa, držimo se čvrsto vjere koju ispovjedamo. Ili držimo se odlučno vjeroispovijesti naše. A ta vjeroispovijest je ta da mi možemo Bogu pristupiti bez ikakvih problema. Ništa nas ne može sputati u mom odnosu. I ne moram čekati sastanak sa pastorom mjesec dana, mene teže malo dobiti. Boga možete dobiti u svakom trenutku i u noći. A po noći smo zapravo u najboljem miru, nitko nas ne smeta i to su zapravo najbolji trenuci za osamu. I dalje nam kaže, nemamo, naime, nekog velikog svećenika koji ne bi mogao suosjeti s našim slabostima, nego jednoga koji je iskusan u svemu, kao i mi, samo što nije sagriješio. I sjećate se one slike što sam pokazao u početku. Isus je taj koji je povezao nas sa Bogom. A Bog je upravo poslao Isusa da nas on poveže. Kaka to inicijativa dolazi od Boga. On je taj koji čezne i želi da mi njemu pristupimo. I to bez problema. I sad ćete vidjeti taj stih koji kaže, ja samo čitam dalje. 16. stih kaže jednu predivnu stvar. Dakle, sljedeća kaže ovako. Dakle, pristupajmo s pouzdanjem. Gdje? K prijestolju milosti.
da primimo što? Milosrđe, da primimo oprost, da primimo ono što nam treba, kaže, i da nađemo milost za pravodobnu pomoć ili za pomoć kad nam ustreba. Kakva je to silna konstatacija iz Biblije? Mi možemo pristupiti Bogu k prijestolju milosti i Pavle nas motivira, pristupite kako? Na koji način, kaže? Na, sa povjerenjem. Međutim, ta riječ je toliko duboka. Inače, ne volim ja te grčke riječi vaditi i govoriti, ali ovu moram. Ova grčka riječ, parhteisia, znači hrabro, bez straha, bez srama, s pouzdanjem, s povjerenjem, slobodno, otvoreno. Tako duboka riječ. I kada shvatim da ja mogu doći pred Boga s tom riječi, znate kako se puno mijenja situacija između mene i Boga. Drastično se mijenja, zato što Bog želi da nešto naučimo. A to je sljedeće. Adam i Eva, sjećate se koji je bio prvi problem nakon što su učinili djelo koje nisu smjeli? Šta je odmah došlo? Oni su osjećali sram i zato su si napravili šta? Odjeću od lišća, spleli su si i pokrili su se. Onda je uslijedio strah. Oni su se sakrili među drveće zato što su krivi, imaju nemir. I oni se sada boje i srame. I to je ono što je čovjekova nekako prirodna posljedica kada dođe krivnja u nas. I tako se većinom ljudi osjećaju. Međutim, nama kaže Pavle, ljudi moji, pa mi možemo doći pred Boga. Mi možemo doći pred Boga bez srama i bez straha. I ovdje sam stavio Osmana. Evo, moja mama se već smije, jer ona zna koji je Osman. Osman je bio čovjek u Sunčanoj ulici dok sam živio u Osijeku. Kad sam bio mali, tamo smo živjeli do 10. godine. Međutim, Osman je bio čovjek kog sam se ja jako bojao. On kad je išao po ulici, ja sam bježao u kuću momentalno. Nosio je dugački kaput, imao je šešir, bio je tamnoput, imao je bradu, čudno je imao miris i imao je u ušima opušak. Ne znam zašto je to imao, ali evo, izgleda da nije baš bio čist ni u nijednom pogledu. I ja sam se njega užasno bojao. Svaki put kad sam izašao na ulicu, jel ima Osmana, nema. Čim on ide iza kuta, ja bježim u kuću, ja sam se bojao. Bojao sam se. Bojao sam se i bilo me vrlo strah. Jer sam se bojao da mi ne bi nešto napravio. I znate šta su meni onda radili? Kad sam trebao nešto napraviti ili ako nisam bio dobar ili kad je trebalo nešto pojesti ili ići spavat, zvaćemo ti Osmana. Zvaćemo ti Osmana. To je bio moj utjerivač straha. A mnogi ljudi danas imaju percepciju Boga kao Osmana. Mi se bojimo pristupiti Bogu, bojimo se pristupiti, a Bog jedva čeka da mi pričamo s njim. Jer nama Biblija kaže, ja sam došao k vama da vas iscijelim. Jer nama Biblija kaže, Isus je došao s ciljem da nas oslobodi od grijeha. Kao što je došao u Edenski vrt, on dolazi i oni se boje. Isus je došao s ciljem da nas oslobodi, a mi se bojimo. A ne samo da se bojimo, nego se i sramimo. Evo još jedna ilustracija iz mog djetinjstva. Preselili smo se iz Osijeka u Njemačku, kao što vidite, možete sad čak i pratiti moj život već polako, kronološki. Bilo je tu svega i svačega, međutim, kako se ja sjećam tog svog srama. Ja sam u početku, inače sam ja povučeno dijete bio i po prirodi sam nekad bio povučen, sad više nisam, kao što vidite. Bilo me jako sram. A moj ujo ima suprugu koja radi u bolnici. A bolničarke, znate šta dobijaju često?
pa slatkiša, čokoladi, svega, mita i korupcije. Puno, i oni su imali pun ormar slatkiša. Pun ormar slatkiša. A ja sam bio sramežljiv. I ja nisam, ni na kraj pameti mi nije bilo da ja u gostima, pazite, ja sam u gostima, mi smo stavamo se kojim ljudi, ali meni na kraj pameti nije bilo. A čeznula sam, znate, dijete iz rata, nema se, ja jedva čekam da to otvorim, ono, ko na vjeverice u Ice Age-u kad vidi onaj žir. Jedva sam čekao da to netko odvori pa da mi nešto udijeli. A moj brat, on je bio drugačiji. On je otišao kad god je htio. Joj, šta nisam bar bio malo više kao on tada. On je bez rama, bez problema otvorio, uzeo ono ovako gricka, ja gledam, daj meni malo. E, pozdravljam mog brata, on upravo gleda ovo. Kako su to bili lijepi trenuci za njega. Zato što je pristupio kod ormara, slatkoće, bez problema. A ja se patim, jer imam sram. A Bog nama kaže, ljudi moji, vi možete pristupiti k meni. Kako? Bez straha, bez srama, slobodno, otvoreno. Ja jedva čekam da vam dam. Pa u vama je problem što imate sram i strah. Jer očito imamo krivu percepciju Boga. Pa Bog jedva čeka. Bog jedva čeka da riješi naš problem. Jedva čeka da riješi naš problem. I kad mi dođemo i kažemo, Bože, evo moje priznanje, jedva čekam da ti riješiš moj problem, onda znajmo da će Bog urgirati, da će reagirati. Jer on je rekao da će nam oprostiti. On je rekao da će nam oprostiti. I zato, četvrti korak kojeg moramo poduzeti, kaže, vjerujte nakon te molitve, nakon što ste došli kod Boga i rekli, Bože, ja ti priznajem i molim te, oprosti mi ovo, ja želim oproštaj. Poslije te molitve moramo biti svjesni da smo učinili jedan transfer, da smo prenijeli svoje grijehe na Isusa, da su moji grijesi otišli na križ, da su moji grijesi otišli na janje. I kaže, evo jaganjca Božjega koji uzima grijehe svijeta. Isus je taj koji od mene uzima, od mene se to miče, to više nije sastavni dio mene. On je taj koji preuzima moj račun. I u to moramo vjerovati. Nakon molitve moramo biti svjesni da se to desilo. To je vjera koju Bog želi da imamo. To je povjerenje u Sina Božjega. Jer On je upravo umro da bi mi imali mir, da bi mi imali život. Tražiti Boga za oprost i onda vjerovati da nam ga je On dao. A mnogi imaju problema sa prihvaćanjem oprosta. Mnogi sebi ne mogu oprostiti kad dođe takav trenutak. Pogotovo perfekcionisti. Oni općenito imaju problema jer unutarnji glas njih još jače potiče i na krivicu i na sve skupa jer oni su navikli da sve mora biti savršeno. Čim tako nije, odmah je to problem. Pogotovo kada imaju nešto što su u životu napravili, onda ima velikih problema sa prihvaćanjem oprosta. A ovo je film The Mission prema istinitom događaju. Htio bih vam samo reći uvod u ovaj film. Mendoza, kojega ovdje glumi Robert De Niro, Mendoza prema istinitom događaju. Ovo je film za preporuku. Mendoza je čovjek koji je opterećen krivnjom. On je bio plaćenik i radio svakakva strašna djela. I on je uzeo jednu indijanku iz plemena Guarane i on je nju zlostavljaju, oteo ju je i na kraju je ubio. I njega je to strašno mučilo. Njega je strašno mučila savjest. On si to nije mogao oprostiti. I onda odlazi kod svećenika i kaže, ja sam to učinio, to djelo, ja očekujem i tražim pomoć i želim dobiti oprost. I kaže, on nema problema, pa Bog ti prašta. Međutim, on kaže, da, ali ja ipak ne mogu sam sebi oprostiti, to je strašno djelo koje sam napravio. Ja si ne mogu oprostiti, Bog me sigurno ne prihvaća takvog.
I onda kaže njemu ovaj kolega, otac Gabriel, kaže, pa znaš šta, onda napravi neku pokoru, ako si baš tako odlučio živjeti. Pa šta mi predlažeš? Kaže, znaš šta, ti uzmi uže i sveži si ga oko vrata i stavi svo svoje oružje i sve s čim si baratao i stavi to i vuci po planini i to će biti tvoja pokora. A ovaj Mendoza je rekao, znaš šta, ja ću to i napraviti, međutim ja idem i korak dalje. Ja ću, to me toliko muči, on nije imao drugog izbora nego je rekao, ja ću uzeti svu tu svoju prošlost i svezat ću je se oko vrata i otići ću gore u planine kod tih ljudi čiju sam kćerku, djevojku ubio. I neka oni ubiju mene. Ja želim da oni mene ubiju jer ja ću tu naći mir za svoju krivicu. I on kreće na put. On kreće na put gdje će sebe žrtvovati samo da dobije mir. I on dolazi gore. Sad bih htio da se uključimo u taj film, da pogledate ove scene koje su jedne od najboljih izvedenih u povijesti filmske industrije po pitanju jedne scene, a vidjet ćete poslije koja je to scena. Come on, don't do that.
Kako je njemu laknulo sa srca, kako mu je laknulo, kakav je taj osmijeh. Inače, to je pomješan osmijeh i žalost u tom filmu, u toj sceni, toliko je duboko. On je doživio rasterećenje. Ovako sam ja rasterećenje doživio, najljepši trenutak u mom životu s 18 godina, kad sam shvatio da je Isus umro za mene, da je On meni oprostio grijehe, da sam ja čist i pravedan pred njim, samo zbog onog što je On napravio, to jest da je odrezao sve ono iz prošlosti. I pitanje sljedeće, nosiš li ti neko breme možda ili vučeš li ti za sobom neke repove iz prošlosti koje te muče, koji ti ne daju mira? Nosiš li ti možda neki teret koji te pritišće ne dati mira, koji ti krade sreću života? Mnogi ljudi nose takvo breme. Ne mogu sami sebi oprostiti. To ne mogu zaboraviti, stalno im je pred očima. Ako je to tvoj slučaj, križ je idealno mjesto gdje nas Bog poziva da se popnemo. A ne moramo se penjati zato što je On sišao među nas. On je došao među nas da nas oslobodi. Evanđelje je vijest oslobođenja. On je došao da budemo sretni i slobodni od naše prošlosti, da možemo ići naprijed rasterećeni. To je ono što Isus radi u našem životu. Nema drugog liječnika, nema. Samo Isus može odrezati našu prošlost, prihvatiti nas takve kakve jesmo, što god napravili, kako god teško djelo, zločin napravili, Bog nama prašta. Bog nama prašta. I kaže sljedeće, evo sad još nekoliko obećanja za kraj. Kaže sljedeće, tko je Bog kao ti koji oprašta grijehe i ostatku baštine svoje otpušta opačine? On će se nama opet smilovati. Pogazit će opačine naše i baciti ih gdje? Vidjeli smo da je bačeno tamo u dubine. Bog baca u dubine morske sve naše grijehe. Nema toga više. I Hebrejima kaže sljedeće, ja ću biti milostiv nepravdama njihovim i grijeha se više njihovih neću spominjati. Ja ih se više neću sjećati. Ja ću te grijehe šta? Zaboraviti. Ja ću ih zaboraviti. Bog zapravo nas poziva, čovječe, zaboravi to što je bilo. To sam ti ja omogućio. I ovo je sada tek jedan od predivnih stihova psalmista. David kaže sljedeće. Koliko je istok daleko od zapada, toliko on udaljuje od nas grijehe naše. E sada, da li ste razmišljali nekad da ovaj stih kaže sljedeće. Koliko je sjever daleko od juga, toliko on udaljuje grijehe naše. Bog dobro zna što piše. Znate šta se dešava? Ako mi krenemo na sjever i idemo sjeverno, mi ćemo doći do juga, do južnog pola. Ako krenemo s juga na sjever, opet ćemo, znači, međutim, kad mi krenemo na istok, mi možemo ići samo na istok. I samo na istok. Kad krenemo na zapad, mi možemo samo ići na zapad. I kaže Bog, toliko daleko
toliko daleko ja udaljujem vaše grijehe od vas. Onaj papirić nestade daleko negdje, a mi ga non stop imamo kod sebe. Mi non stop gledamo njega i to je nesreća što je. Znate da, rekli smo već, postoji đavo koji isto tako vraća na misli na ono što je bilo. Pogledaj kakav si, ti si niko i ništa. A mi možemo reći, e čovječe, pa meni je oprošteno. Kako to znamo? Ovo sam namjerno napisao 57 puta. Šta 57 puta? 57 puta se David spominje u Novom Zavjetu. 57 puta se spominje, ali nikad se ne spominje njegov grijeh. Zašto? Zato što je bio oprošten. On je napravio gnjusnu stvar, ali Bog mu je oprostio. Bog ga je prihvatio i David je bio sretan. Sretan. I to je sada pouka za nas. Ovo je zadnji stih. Kaže sljedeće. Ovo je princip kojeg moramo usvojiti. To što je za mnom, zaboravljam. Što je za mnom, zaboravljam. A za onim što je preda mnom, posežem. Ja moram zaboraviti ono iza sebe. I Bog zato želi da napravimo odlučan korak. I ovaj papir, kada uzmete doma, ja sam to prije radio i zbilja pomaže. Ritualno paljenje. Nije to ništa nadnaravno, jer to je čisto vaša odluka koja će vam dobro doći u životu. Uzmite papir. Ili ga zapalite, ali pazite na kuću, molim vas. Zapalite ga, pogotovo ako je o bilježnici riječ. Uzmite papir, one gdje ste priznali svoje grijehe, gdje ste molili Boga za oprost i recite, Bože, ja znam da si mi oprostio. Ja sam svjestan tvoje milosti i ja vjerujem da si mi oprostio. I zatim spalite taj papir ili ga bacite u WC školjku. Da ga više nema. I onda ćete imati poseban mir. Jer ćete uvjeriti sami sebe u ono što zapravo svi moramo vjerovati, da nam je oprošteno. Kad budemo svjesni toga, skakat ćemo od radosti. Mi ćemo biti slobodni ljudi od onoga što nas je mučilo u prošlosti. Bog će odrezati ono što imamo iz prošlosti. I zato danas je prvi dan mog novog života. To u psihologiji je non stop riječ. A Bog želi da danas bude novi početak mog života, da budem presretan i zadovoljan što me Bog voli. I za kraj misao. Isus je zadnji puta išao Jerihonom. Zadnji puta. To je bio njegov put prema Jeruzalemu. Danas je dan, jedinstveni dan, gdje mi možemo srediti naše račune s Bogom. Ovaj ritual možete sada već i u glavi napraviti. Možete i doma, možete i sutra, možete i za godinu dana. Ali najbolje je učiniti danas, jer nikad ne znamo kad će se prekinuti naša životna nit ili kad će Isus proći i kada više neće doći, jer će doći drugi puta. Isus uskoro dolazi i bilo bi dobro da imamo dobre račune s njim, da imamo oproštaj grijeha, jer on je umro za njih, ne moram umriti ja. Neka nam Bog pomogne da danas bude novi život kojeg ću započeti danas. Danas sa spoznajem da mi je oprošteno i da sam spašen. Kakva će sreća doći u srce vaše, ja vam ne mogu opisati. Isprobajte ovaj recept, ove korake i vjerujte mi da će vam Bog pomoći i dati vam mir i ono što dugo čekate, a to je spokoj i mirnu savjest. To je ono što Bog obećava. Pa evo, idemo se pomoliti onda u tom smjeru. Dragi naš nebeski Oče, mi smo tebi zahvalni što nas neizmjerno voliš. Ti si, Gospode, umro za nas. Ti si došao na ovaj svijet kao liječnik, liječnik naše duše i samo nas tvoja krv može očistiti i opravdati. A mi nosimo toliko dugo godina breme, umorni smo, patimo i tjelesno, psihički i teško nam je, Gospode. I zato te molim da svakome onome koji ima poteškoća i sam sebi oprostiti, ti budeš lijek, ti budeš odgovor i ti budeš oslobođenje. Gospode, mi se predajemo u tvoje ruke, očisti nas, jer svi smo mi zapravo grešnici koji se borimo sa samim sobom. Ti nas, Gospode, blagoslovi, neka Duh Sveti uđe u naš život, neka nam da tu radost da uživamo u spasenju, u radosti spasenja,
u radosti oslobođenja koji samo nam pruža tvoja riječ i obećanja. Hvala ti što nas prihvaćaš, hvala ti što nam praštaš i učini da svako od nas danas da svoj život tebi u ruke i prepusti svoju sudbinu i prizna svoje stanje. Hvala ti, Gospode, na tome. Vodi nas ti u tome, to te molim u Kristovo ime. Amen.